To je sve što nađeš. A ako i sebe susretneš, uzmi se. I budi tek tada ono što je cjelina. Od duše čiste satkan si blata i loče kaljave insane. Dah njegov te oživi da vječnu žulju za spajanjem osjećaš. Zaboravni, jer tako ti ime bješe. Prelistaj suhuve spuštene ti iz milosti. Oživi sjećanje na ono davno ti darovano. Sjećanje na zraku nečeg što svi po svom zovemo, a ono uvijek jedno te isto. Moje je jutro rekla da možda jednom neće svanuti. Ili, ko zna, možda je već zaboravila da svane, a to ne primijeti i zanese na onim što je danas i što je tren, što je jedina stvarna i postojeće. Moje su noći zaprijetile da neće do vijeka mirisati na buđenje. Podnevni titra i sunčevi zraka na djevojačkoj mahrani neće se vječno na njoj igrati. Ali zato postoji stvarnost nakon ovog sna što ga neopravdano životom zovem. Jedan je život, a mnoštvo je snova koji se prepliću na raskršćima sudbine. Jedna je noć, a mnogi su osvici koji se bude na razgoličenim plećima brda. Jedan je tvorac stvorenih toliko, onoliko koliko je pogleda na njega u biti svih sedam svjetova. Jedan je i svako će naći svoj izgovor da nabralja, da bi mu se uvijek iznova samo rekao da sve je jedno. Tvojim sam dahom mošu sam namirisanim i jutro zdisala. Dok je sabah svio je zane oko kaži prsta uprtok u nebo. Oči su rosile tvojim suzom što zalivaše travom, obrastao mezar u Abvi. Usne su drhtele riječima tvoga sunneta. A srce treptalo vrapčijim drhtajem pod strehom. Ako ti kažem da sam tvoj, hoćeš li pritisnuti svoje usne na moje čelo i reći da sam tvoj, da sam od onih kojima se dičiš. Kada noćima zagledam u nebo, čeznem za svojom ružom. Uvjerenje da ona živi i uzvraća selam, smiri me i sretan osvanem u iščekivanju našeg bliskog susreta. Darovatelju ljubavi. Rastavljena od tebe već decenije tri. Tugo je. Niko me nije pitao da li rastavu želim. Ali se zato ja i danas pitam. Što sam se čelom u pod i uz vrisak morala suočiti sa vazduhom? Vatano moj, nedostaješ mi, pozovi me, čas povratka, iskreno, želim li iščekujem. Srce se s razumom razgovara o noćnim tištenjima. Ponekad smirim se, ponesem na onim što mi donije pojstva ujao pijenog ljepotom ruže.
tada i ja, srce što kuca u grudima tuđim, zavolim ljubav, tek zato što vidje kako je divno u pjesmi zaljubljenih. Razum upominje, zborim ti Ašiće, ljubav više boli nego što je lijepa. Stalno traži da se daš, još sebe, još vremena, još misli i uvijek još, još. Urazumi se i nemoj voljeti, ne zanosi se, probudi se. Nije sam sklono da razmišljam, uzvišeni mi je stvorio jer me voli i voli da voli, pa neki bavnik boli. Ja, Vedud, noću i zorom samo jedno tražim, daj mi s tobom sve da volim. Mislima daj za pravo, da ljudima pripisuješ dobro. Isto tako, zlo koje ti čini smatraš njihovim, ne znaš ili samo zaboravljaš dobro i od dobroga, a ni zlo ne biva sve dok ga on ne odobri. Mudrost je skrivena u davanju jednog i drugog. U svakom osmijehu ima prostora za suzu, u svakoj suzi razloga za osmijeh. Kako god okreneš, sve je šansa da se hamd čini. Probaj da gledaš samo oko zahvalnog. Vatro moja, bolje ti je boljom smatrati zemlju, prašinu i blato. Bolje ti je prkosa se okani, kako prezrena ne bi bila. Ostavi se oholjenja nad bilo čim i ne palačaj svojim vrelim jezicima, osim kada željez srca čistiš. I sama bi bila ništa da te ne potpiriše. Ni gorije ti ne bi mogla, a kamoli prkositi i zavidjeti. Ali ti ne znaš. Poslušaj uhom za srce zašivenim. Zavoli da goriš kajanje. Gori i sebe u sebe se gori. Da njome mi započneš knjigu. Molim. Tebe se sjetih kad mi dah presječe hladnoća što se svila ko si vide nasred čašije. Tebe se sjetih i kad probuteh gorku riječ što zapem u grlu. Kad zabolje ko da nikad prije je čula nijesam. Tebe se sjetih kad zalogaj u usta piletu gladnom iz mrvih, jer ti si onaj koji i njih hrani. Tebe se sjetih kad suza oko ispuni i preplavi bistru zenicu sivom tugom, jer i ona, tuga, i ona te slavi. U njoj te se najiskrenije sjetim, o najveći. Ne vidje ništa ljepše od ljubavi, niti traži ništa više od ljubavi. Ona je u stanju da zatalasa naše duše i rasplamsa naše srce, da pokaže naše skrivene darovitosti. Opijaju drhta i lišća na granu,
daleke zvijezde sičeš ti mrav. Blagi povjetarac u zornu, valovi mora i zalazak sunca za koje znam da će se ponovo roditi, samo ako to milostivi bude htio. I plavetnilo neba očito je ljubav i aška, i kiša i njeno sirilo, i behar u rano proljeće i miris pokošeni travi, i bistrina ruže nerose. Zbog ljubavi svijet vidimo lijepim i klanjamo se lijepom. Makrokosmos u mikrokosmosu raspukao se, pa svoje dijelove davno raspršene u stotine i stotine užarenih zrna noća su koljevci rođenja u gosti. Usta su nijema pored zvonjave u grudima, a uši gluhe za sve osim poziva. Evo ti razume, dosadni komšio koji nikako da odeš. Poslaži im noća sve u kolone, klasifikuj, sortiraj, pobroj. Ako možeš, ako shvataš, znam da ne možeš. Noćas na potezu je duša. Pogledi lutaju, a sigurni su, jer traže. Ademe, što zaklinješ dušom nerođenog i moli za oprost. Ademe, što šapćeš da kriv si i hakikat li te učiniš. Ademe, ti kojim rebro nedostaje. Ademe, kapi kojom okean prvo kapnu. Ademe, ja sam ti i ti si ja. Niko, ništa i sve jedno.